Mi ovdje živimo 28 godina u Međugorju i mi nikad nismo vidjeli Gospu. Ja sam Nenci Lata, moj suprug je Patrik Lata, ja sam rodom iz Zagreba, cijeli život živjela u Kanadi, moj suprug Kanađanin. Naš život u Kanadi, kao ja kao odvjetnica, moj suprug kao biznismen, bio je bez Boga, bez vjere, bez sakramenta. Oboje odgojeni katolici. Kad sam upoznala moga muža, bio rastavljen drugi puta sa 4 sušene djece. Droga, alkohol, kćerka rastavljena, najstariji sin u moralnosti koja se ne može opisati. Eto plod rastave braka. I u takvom životu, takvom životu. Moja mama stalno meni govorila, dijete, ne možeš živjeti tako. Ne možeš živjeti u smrtnom grijehu. Pusti me, mama, ti tvoj smrtni grijeh, ti tvoja crkva. Ipak, došli do biskupa, biskup nam je objasnio da Patrikova prva žena čekala je 17 godina da primi potvrdu uništavilosti braka. Jer brak se ne može poništiti. Da, ako je valjano sklopljen. Ako je valjano sklopljen. Potvrda da nije valjano sklopljen. Drugi brak bio je van crkve. Tako sa odobrenjem biskupa bili smo vjenčani u crkvi. Samo za naše mame. I poslije tog vjenčanja u crkvi, naš život dalje bio bez Boga, bez crkve. U takvom životu, moj brat nam je poslao knjižicu Gospinih poruka. Ja otvorila knjižicu, vidjela da Gospa traži obraćenje. Za mene treba obraćenje. Ja vjernica, vjerujem da Bog postoji. 2 puta godišnje u crkvu, onako, samo da se vidi šta je tamo. Ja sam bila uvjerena da te poruke nisu za mene. Zato sam ih dala mu mužu, da ih on baci, da bude na njegovoj savjesti, jer on nije vjerovao da Bog postoji. Toliko ranjen u katoličkoj školi, kad je bio 14 godina star, da odlučio Boga nema. Najstarijem sinu da $20 rekao, to ti je moj sine, jedini Bog. Nikad ne vjeruj. Zato nemam riječi da opišem taj trenutak šoka. Kad sam dala tu knjižicu porukama mužu da ih on baci, otvorio knjižicu Gospini međugorskih poruka, pročitao jednu poruku i taj veliki biznismen počeo plakati. Poruku koju je pročitao, jer na engleski znate da ju samo se može čitati u prvom licu. Pozivam tebe na obraćanje posljednji put. Došla sam da ti kažem da Bog postoji. I u taj trenutak, pročitavši jednu poruku, Patrik je primio milost da vjeruje. Počeo plakati i rekao, majko draga, ja sam srušio moju djecu, moj život. Majko, ja ih ne mogu spasiti. Molim te, spasi ih ti. I poslije toga rekao, ništa na svijetu me interesira, želim živjeti u Međugorju. Sve što vidite ovdje, sve što je taj čovjek darovao Bogu, kad se zaljubio u Majku Božju, da je mogao sagraditi svaki kamen od zlata, to bi bilo premalo da se kaže hvala majci. Ovdje, kao što sam rekla, samo za duhovne obnove, za svećenike, časne sestre, oni koji su dali život crkvi ili poslali od crkve. Ponavljam, 28 godina ovdje nikad vidjeli Gospu, ali nema sumnje da je ona tu. Ta majka koja govori, draga moja djeco, ja vas ljubim sve. Ja vas ljubim takvi kakvi jeste. Ja vas ljubim neizmjernom ljubavlju. Molim vas, dječice, ljubite sve sa mojom ljubavlju. Molim vas, pomozite mi da moje srce ne plače krvave suze zbog moje djece koje se gube u grijehu, koje ne poznaju ljubav moga sina. I ona je rekla, draga djeco, vi ste svi moja djeca. Čovjek je napravio razdor, ne Bog. Vi ste svi moja djeca. Ja vas sve jednako ljubim. Jednako ljubim. I to je ta ljubav koju ovdje, iako ne vidim Gospu, vidimo što čini u srcima ljudi. Nije samo da smo mi svjedoci i osobno poznajemo osobe koje su bile slijepe, klinički dokumentirano slijepe, a sada vide. Ljude koji su imali rak, karcinom, da su trebali umrijeti, u tren oka karcinom nestao. Ljude koji su godinama bili u kolicima, sa bolestima neizlječivim, koji su se ustali ovdje u Međugorju i hodali na podbrdu ili križevac. A
to nije moguće da neko kaže ja sam bolestan, ne mogu. Ako ja sam u kolicima mjesec dana i ne hodam, moji mišići ne mogu hodati. Da. Logika, ajde da budemo logični. Ja sam odvjetnica, ja ih strašno pragmatično sve gledam. Mi poznajemo sve vidioce. Znate da oni svi idu na ispovijed. Znate što on uvijek Ivan kaže? Nije nas Gospod odabrao zašto smo najbolji. Mi moramo živjeti poruke kao što svi drugi. Ako meni poštar donese pismo, da li ja gledam u poštara, da li ću ja vjerovati pismu? Hej, pogledati što je u pismu. Mi toliko cijenimo, osobno poznajemo sve vidioce. Poznajemo da su samo ljudi kao mi. Kao što kažem, zajedno s nama se poredaju za ispovijed. Ali odabrani. Ako mi govorimo protiv odabranih od Boga, od Gospe, imamo problem. Jer nije što oni čine. Jer oni isto trebaju našu molitvu da mogu živjeti što Gospod njima govori. I evo baš sada, moj suprug je vani, imamo negdje oko 180 veličastnika iz Poljske, koji su došli da čuju zašto je jedan veliki, uspješan biznismen dao sve da dođe da živi u Međugorju. Zašto taj biznismen koji nije vjerovao da Bog postoji, koji nije htio blizu svećenika, sada 1000 puta diže ruku svećenika, govori moj život je spašen kroz ispovijed. Samo zato što je Gospa rekla, ne možete početi vaše obraćanje bez ispovijedi. Samo zato je ušao u ispovjedalnicu, zbog nijednog drugog razloga. Kad je izašao, plakao je. Rekao, evo ga, najveće čudo što hoda na zemlji je svećenik. Najveću moć što je Bog dao bilo kome je svećeniku. Samo on ima pravo reći, ja te odrešim tvojih grijeha i grijehi više ne postoje. Samo on može uzeti komad kruha i dati nam živog Boga u Euharistiji. Najveće čudo što hoda na zemlji je svećenik. Evo, i to zato ljudi dođu da čuju što je Bog učinio u našem životu. Nesavršeni, posvađamo se, ne vidimo Gospu, probleme do nedogled. Ali mogu vam reći bez daljnjega da nije sensacija, nije čudo kamen što je posložen na kamenu. Ima ga svugdje, hodate po njemu, hodamo po njemu na ulicama. Ovo je samo posložen kamen. Nego čudo je da Bog je otvorio srce nakon 48 godina molitve jedne majke. I zato hvala vam. Mi smo ovdje, ponosni smo da smo državljani Bosne i Hercegovine. Ponosni smo. Jer ovo je mjesto gdje je Gospa odabrala. Ovdje gdje je ona sretna. Ona rekla, odabrala sam ovaj narod posebnom vjerom što imaju. Odabrala je majka. A mi, da možemo biti državljani ove zemlje, odabrane od majke, ove zemlje natopljeno krvu mučenika, gdje nikada vjera nije prestala, gdje nikada ljubav, bratska ljubav između i Hrvata, i muslimana, i pravoslavnih, nikada nije prestala. Senzacija i propaganda govore drukčije, ali tu je bratska ljubav uvijek postojala i nikada se ne može da se razdvoji. Jer smo jedno i odabrani zajedno od Gospe da živimo što ona kaže, da svaki budemo ono što jesmo u punini. Našu vjeru da živimo u punini, ta šta je, koja nam je dara. Gospa nije nikada rekla, postanite katolik. Rekla, živite moje poruke. Zaljubite se u moga sina. Klanjajte se mome sinu. Ja nisam Bog. Ja molim pred svevišnjim, zagovaram svi vas, jer vi ste svi moja ljubljena, draga dječica. To je to.